Hvala svima još jednom. Nastavimo dalje skupa graditi i razvijati najveću sportsku priredbu u Hrvatskoj. Pozdravljeni, prijatelji sporta. Mi smo o ostavitelju mitinga u ovom smislu već počeli prije 20 godina razmišljati, pa smo zato i napravili dvije male knjižice, jedan dokumentarni film koji preporučuje bio na HTV-u, kaj je na YouTube-u, koga je bilo obavezno. Međutim, pored svega toga, ova knjiga zamjena monografija koja je danas predstavljena moja posebna. Zbog čega? Mi smo se do sada oslanjali glavno na memoriju, našu memoriju, memoriju sudionika, doajena, članova i tako dalje. Memorija, nažalost, kao što znate, često blijedi, nije baš pouzdana. To smo kao novinar gdje zabili malo drugčiji put. Znači, zabili u novinsku arhivu, uzeli sve narodne sportove, znači sportske novosti, za one koje ne znaju, od 51. godine do danas, ručili sve tekstove koje su napisali na memorijalu i izvukli iz njih sve ono najvažnije. Ja moram priznati da mi je ovo prvo protokolarno obraćanje kao novo gradonačelnik u gradu Zagreba i baš mi je iznimno drago da je posvećeno jednom sportskom događaju, da je posvećeno sportu i to ne samo sportu, nego kraljici sporta, atlet. I da je posvećeno jednom sportskom natjecanju i to ne bilo kojem sportskom natjecanju, nego upravo najstarijem sportskom natjecanju, kao što smo to više puta čuli večeras. Mogu prije svega pozdraviti sve okupljene, pozdravljam posebno sve atletičare i atletičarke i sve one koji doprinose sve ove godine i zagrebačkoj i hrvatskoj atletici. Mi smo naravno kao grad Zagreb ponosni da je ovakav događaj, da smo domaćin ovakvog događaja koji iz godine u godinu zapravo privlači sve veći broj svjetskih imena atletike, sve veći broj gledatelja. Naučila primati medalje i nagrade i evo još jedna nagrada. Trener i tajnik atletskog kluba Dinamo Zrinjevac, evo preuzima nagradu. Hvala Željko, bio spriječen, pa evo zapisimo. Hvala.